Chris i Robin Sorensen, braća vatrogasci iz Kalifornije, svoju su vatrenu karijeru odlučili zamijeniti ugostiteljskom. Njihova je obitelj imala 200 godina staru tradiciju borbe s plamenom, što su iskoristili otvorivši sendvič bar koji je nalikovao na vatrogasnu postaju. Firehouse Subs potpuno je odisao vatrogasnim duhom, što je privlačilo brojne posjetitelje. Ideja se pokazala odličnom jer su do danas prodali preko 500 franšiza diljem SAD-a i time postali multimilioneri. Na isti je način hrabro krenuo i jedan plinoserviser iz Zagreba koji je ostavio za sobom sigurno zaposlenje i upustio se u vlastiti posao. Hrabrost i želja za samostalnim napretkom bili su glavni pokretač današnjeg poslovnog uspjeha Željka Muževića. Bio sam voditelj servisa u jednoj većoj firmi koja je distribuirala iste te proizvode na području Zagreba i Hrvatske, pa je onda čisto tim slijedom došlo i do otvaranja samostalnog obrta i nastavka rada pod vlastitim imenom. Ono što je nekada radio za druge, danas radi pod svojim imenom, a biti sam svoj šef ima mnogo prednosti, makar to značilo ostaviti sigurnost stalnog zaposlenja i krenuti u rizik. Prvi razlog je što u nekom trenutku želite neki novi izazov, nastaviti na neki drugi način raditi, a druga je stvar to što jednostavno ne možete ostvariti sve ono što imate, smatrate da imate potencijala. Uz 4 zaposlena, ovaj obrt za sad odlično posluje, a budu li svi Željkovi planovi za budućnost uspješni, širenje i nova zapošljavanja vrlo su izvjesni. Može li uopće mobitel biti još zabavniji, pa da se uz razgovore, poruke, e-mail, navigaciju, društvene mreže, igre, fotografije može s njim i kupovati? Kako plaćate? Mobitelom, naravno. M kupi nova je usluga M Zabe. Vaš mobitel postaje vaš novi novčanik kojim plaćate direktno s tekućeg računa Zagrebačke banke u svim prodavaonicama Konzuma i na svim kioscima Tiska. Moj novi novčanik. Zanimljive poduzetničke priče donosimo već sutra, a do tada posjetite našu Facebook stranicu i podijelite s nama vašu priču o uspjehu. Srdačan pozdrav!